Riznica Božjih obećanja. 12. listopad. Znak zavjetne milosti. Tekst. I obrezaće Jehova Bog tvoj srce tvoje i srce sjemena tvojega, da bi ljubio Jehovu Boga svojega iz svega srca svojega i iz sve duše svoje, da budeš živ. Ponovljeni zakon, 30, redak 6. Komentar. Ovdje čitamo o pravom obrezivanju. Obratite pažnju da je njegov autor Jehova Bog tvoj. Samo on se može efikasno pozabaviti sa našim srcem i izbaciti iz njega njegovu tjelesnost i zagađenost. Učiniti nas da volimo Boga svim svojim srcem i dušom je čudo milosti koje samo Sveti Duh može da učini. Da bi ovo imali, mi moramo gledati samo na Jehovu i nikada ne biti zadovoljni ni sa čim manjim od toga. Obratite pažnju gdje se vrši ovo obrezivanje. Ono nije od tijela, nego od duha. To je suštinski znak saveza milosti. Ljubav prema Bogu je neizbrisivi znak odabranog sjemena. Ovim tajnim pečatom izabranje po milosti se potvrđuje vjerniku. Moramo se paziti da se ne uzdamo u nekakav izvanjski ritual, već da smo zapečaćeni u srcu djelovanjem Svetog Duha. Obratite pažnju i koji je rezultat ovoga. Da budeš živ. Tjelesno razmišljanje znači smrt. U pobjeđivanju tjelesnog mi nalazimo život i mir. Ako razmišljamo o stvarima duha, živjet ćemo. O, neka bi Jehova, naš Bog, dovršio svoje milostivo djelo na našim unutrašnjim prirodama, tako da u potpunom i najvišem smislu mi možemo živjeti u Jehovi.